Kolegice i kolege, nastavljamo sa radom. Sljedeća točka je 4. Razmatranje i usvajanje prijedloga proračuna grada Gospića za 2018. godinu, projekcije proračuna za 2019. do 2020. godinu i odluku o izvršenju proračuna grada Gospića za 2018. godinu. Izvjestitelj je Marija Tomljenović-Borovac. Izvolite. Evo, dobar dan, pozdravljam sve prisutne. Pred vama se nalazi prijedlog proračuna grada Gospića za 2018. godinu, projekcije proračuna za 2019. i 2020. godinu i odluka o izvršavanju proračuna grada Gospića za 2018. godinu. Kao što vidite u bilješkama, ja ću ukratko proći, vi ste te materijale dobili. Proračun grada Gospića za 2018. godinu i projekcije proračuna za 2019. do 2020. godine i plan razvojnih programa grada Gospića za razdoblje od 2018. do 2020. godine izrađeni su u skladu sa smjernicama Vlade Republike Hrvatske o ekonomskoj i fiskalnoj politici za navedeno razdoblje i uputama za izradu proračuna grada Gospića za razdoblje od 2018. do 2020. godine. Provedbom novog zakona o financiranju jedinica lokalne i područne samouprave predviđa se povećanje poreznih prihoda do 4 milijuna kuna, jer financiranje decentraliziranih funkcija iz poreznih prihoda većim dijelom prelazi na državni proračun, prihodi od poreza na dohodak sa osnove kamata na štednju u cijelosti se prepuštaju jedinicama lokalne samouprave. Sredstva fiskalnog izravnanja grad će primati na dnevnoj bazi, a evidentirat će se kao prihod od poreza na dohodak. Kroz proračun Republike Hrvatske od 2015. do 2017. godine Vlada je davala sredstva pomoći gradu Gospiću, kao i gradovima i općinama koji su prethodnim izmjenama zakona ostali bez značajnijih sredstava. Za 2017. godinu navedena pomoć je iznosila 4.460.675 kuna, a u 2018. godini ostajemo bez tih sredstava. Prihodi proračuna za 2018. godinu planirani su u iznosu od 74.373.459 kuna, te su za 13,8% veći od rebalansiranog proračuna za 2017. godinu. A tu su nam i prihodi proračunskih korisnika koji će podmiriti svoj dio rashoda i iznose 8.631.081 kunu. Rashodi su planirani u iznosu 74.124.355, te su za 13,6% veći od plana prethodne godine, a tu kad kažem na prethodnu godinu, onda mislim na ovu tekuću, znači 2017. godinu. Razlika od 249.104 kune proračunskih prihoda namijenili smo za pokriće dijela prenesenog manjka prihoda iz 2017. godine, a u projekciji za 2019. i 2020. godinu predvidjeli smo veće pokriće manjka u iznosu od 1.185.368 kuna za svaku navedenu godinu. U 2018. godini nismo mogli predvidjeti veće pokriće manjka iz 2017. godine zbog povećanog rashoda na stavkama za EU projekte, a radi se o izradi projektne dokumentacije. Te stavke se nalaze unutar Gradskog upravnog odjela za samoupravu i upravu i unutar komunalnog odjela. Možemo preći na ovaj opći dio. Ukupni prihodi poslovanja planirani su 13,9% veći u odnosu na prethodnu godinu, s tim da su nam prihodi od poreza, to vam je skupina 61, veći radi stupanja na snagu novog zakona o financiranju jedinica lokalne i područne i regionalne samouprave. Pomoći od inozemstva i od subjekata unutar općeg proračuna povećavaju se za 9,8%, a tu su vam planirane pomoći, sredstva za održavanje i izgradnju cesta, znači od ŽUC-a, pomoći za decentralizirane funkcije, predškola, socijalni program, tu je znači ogrjev, to su decentralizirana sredstva, sredstva Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost za projekte planirane u posebnom dijelu proračuna, sredstva temeljem prijenosa EU sredstava za projekt pomoćnici u nastavi i prehrana za djecu u riziku od siromaštva. Nezaposleni na poslovima preventivnih mjera i kapitalne pomoći iz državnog proračuna temeljem prijenosa EU sredstava, te sredstva pomoći proračunskih korisnika od nadležnih i nenadležnih proračuna. Prihodi po posebnim propisima skupina 65 planirani su u iznosu od 12.253.280, te su za 0,9% manji od plana prethodne godine. Tu nam najviše imamo prihoda od komunalne naknade, komunalnog doprinosa, doprinosa za šume, naknade za legalizaciju objekata. Ostali prihodi skupina 66 iznose 4.580.586, te su povećani za 129,7%. To je povećanje prihoda od djelatnosti proračunskih korisnika i planiranje kapitalne donacije trgovačkog društva Kalcit za rekonstrukciju ceste Barlete. Rashodi poslovanja iznose 58 milijuna
881 kunu i veći su za 2% od planiranih rashoda za 2017. A rashodi za zaposlene u skupini 31 povećavaju se za 2,8% u odnosu na prethodnu godinu. Razlog povećanja je 0,5% planirano po godini staža. Ukupno su planirane plaće i naknade za 197 stalno zaposlenih, 11 zaposlenih za školsku godinu 2017-2018, to se odnosi na pomoćnike u nastavi. To nam financira Ministarstvo znanosti i obrazovanja sredstvima EU fondova. 46 nezaposlenih osoba na prosječno 6 mjeseci financira Hrvatski zavod za zapošljavanje za rad na poslovima preventivnih mjera. Subvencije 3.5 iznose 463.760, a to je povećanje za 43,2%. Tu nam obuhvaća potpore u poljoprivredi, subvencije obrtnicima i srednjim poduzetnicima, veterinarska stanica i linijski prijevoz. Zašto je tu došlo do povećanja u odnosu na 2017. Povećanje za razliku od proračuna za 2017. godinu je zbog usmenog naputka državne revizije, gdje je naputak da se sredstva za poljoprivredu koja su bila na naknadama građanima i kućanstvima, znači 3,7, moraju prebaciti na subvencije 3,5. Evo, zbog toga je došlo tu do povećanja. Naknade građanima i kućanstvima 3,7 povećane su za 6,4% i odnose se na naknade za prijevoz učenika, to je znači za srednju školu, davanja socijalno ugroženim skupinama i naknade za rodilje. Ostali rashodi, tekuće i kapitalne donacije, iznose 4.391.900 kuna, povećani su za 17,5%, povećanje izdataka za zajednicu sportova i sportsko-rekreativne aktivnosti. Rashodi za nabavu nefinancijske imovine u razredu 4 povećavaju se za 102,6% zbog planiranih kapitalnih projekata u posebnom dijelu proračuna, to ste vidjeli, rekonstrukcija ceste Barlete, rekonstrukcija ceste Vaganac-Kruščica, rekonstrukcija ceste Rakitovac, revitalizacija šume Jasikovac, izgradnja nogostupa do osnovne škole Gospić, izgradnja spomen obilježja te adaptacija krovišta javne vatrogasne postrojbe. U računu zaduživanja i financiranja za 2018. godinu planirani su izdaci za otplatu glavnice 2 kredita u iznosu od 899.500 kuna. Obveza za kredit Hrvatske poštanske banke završava 2019. godine, što se vidi u projekciji proračuna za 2020. A otplata novog kredita Splitske banke započela je u studenom 2016. godine, a završava u listopadu 2026. godine. Uputama Ministarstva financija ostavlja se mogućnost višegodišnjeg sukcesivnog pokrića manjka iz prethodnih godina, a proračunom za 2018. godinu planirano je smanjenje već spomenuto u iznosu od 249.104 kune, a u projekcijama proračuna za 2019. i 2020. smanjenje u iznosu od 1.185.368. Znači, preneseni manjak prihoda iz prethodne godine po rebalansu za 2017. godinu iznosi 2.619.840. U posebnom dijelu su vam rashodi i izdaci proračuna, znači tu su u svoti od 74.124.355 i raspoređeni su na predstavničko izvršno tijelo, tajništvo, gradski upravni odjel za samoupravu i upravu, gradski upravni odjel za komunalnu djelatnost, stanovanje, graditeljstvo, zaštitu okoliša i jedinicu za unutarnju reviziju. Rashodi predstavničkog izvršnog tijela su planirani na razini znači prethodne godine, mislim na 2017. godinu. Rashodi za tajništvo u razdjelu kod tajništva planirani su za 58% manje. Tu vidite da je to zbog tekućeg projekta provođenja izbora za lokalnu samoupravu koji se briše. Kod gradske uprave, gradskog upravnog odjela za samoupravu i upravu planirani su rashodi 8% više, na konsolidirane se odnose rashode odjela i 9 proračunskih korisnika. U programu redovne djelatnosti upravnih odjela tu su ovi rashodi koji su povećani za 11% radi pripreme EU projekata, znači tu se planiraju rashodi za izradu projektnih dokumentacija. Rashodi skupine 4, opremanje dodatna ulaganja u radnim prostorima, sanacija krovišta na zgradi ovoj ovdje u Budačkoj 55 i zbog aktivacije nezaposlenih osoba na poslovima preventivne zaštite, to je 46 zaposlenih. Programom poticanja razvoja gospodarstva, poljoprivrede i turizma je izdvojeno 7% više sredstava za pokazni plastenik za povrtlarstvo, pokazno polje šljiva i za turističku zajednicu grada Gospića za realizaciju projekta Pogled u plavo. Potpore u poljoprivredi 3% više, to smo za 10.000 kuna povećali izdvajanje za veterinarsku stanicu. Kod školstva i predškolskog odgoja 9% manje, smanjen je broj pomoćnika u nastavi. Uvodi se novi projekt poticanje izvrsnosti u srednjoškolskom obrazovanju, pa nam je program aktivnosti i projekt u osnovnom školstvu izvan standarda planiran za 14% veći. Tu je planirano 25.000 kuna za financiranje rada profesora koji drže znači instrukcija, ajmo reći, iz matematike i fizike. Zakonske obveze u osnovnom školstvu, decentralizirana funkcija.
Ostalo smo sredstva na razini prethodne godine. Znači nismo planirali povećanje prema najavama ministarstva do 4%. Ukoliko dođe do istoga, ta će se sredstva podignuti rebalansom. Međutim, mi ne očekujemo neko značajnije povećanje sredstava jer nam se iz godine u godinu smanjuje broj učenika i odjela. Kod predškolskog odgoja i obrazovanja program ostaje na razini prethodne godine. Vidjet ćete kasnije, imate jednu odluku što se tiče financiranja cijene. Tu bi se samo promijenila visina omjera u postotku koji plaća grad i dijela koji se izdvaja za plaćanje, znači subvenciju roditelja, s tim da bi išlo 80% sredstava od grada i 20% od roditelja. U glavi 4 kultura planirano izdvajanje 23% više, a najveće povećanje je kod Pučkog otvorenog učilišta, kod stavke organizacija kulturnih aktivnosti, dodatna ulaganja na objektu Pučkog, projektna dokumentacija na povećanje kod Muzeja Lika za kapitalni projekt hologram Nikole Tesle i solarno drvo koji će se financirati iz sredstava Ministarstva kulture i Hrvatske turističke zajednice te dijela sredstava grada. Kod sporta i rekreacije u glavi 5 imamo povećanje od 9% u odnosu na rebalansirani plan 2017. U glavi 06 socijalna skrb, zdravstvo, obitelj i zajednica. Tu smo planirali 10% više sredstava u odnosu na prethodnu godinu zbog povećanja izdvajanja za novorođenu djecu i isplate jednokratne pomoći nezaposlenim. Znači, odluku o visini naknade rodilji za novorođeno dijete donosi gradonačelnik nakon usvajanja proračuna, to je do kraja godine, a za 2017. godinu ta naknada je iznosila 1000 kuna. Sad smo u proračunu od planiranih 100.000 za 2017. podigli na 200.000 kuna taj iznos. Službe zaštite i spašavanja. U glavi 07 to smo sredstva za rad službi i udruga i rad javne vatrogasne postrojbe ostaju na razini prethodne godine. U razdjelu 004 Gradski upravni odjel za komunalnu djelatnost, stanovanje i graditeljstvo, tu su vam svi ovi programi navedeni, znači održavanje komunalne infrastrukture, izgradnja komunalne infrastrukture, izgradnja društvene infrastrukture, izgradnja javnih površina, izgradnja javne rasvjete, izgradnja groblja. Oni su svi obrazloženi u predloženim programima koje ćete imati u idućim točkama dnevnog reda. Rashodi glave 03 stanovanje i poslovni prostori smanjeni su za 41%. Zaštita okoliša, znači glava 04, povećanje od 166% u odnosu na rebalansirani proračun zbog sanacije odlagališta Rakitovac, nabave komunalne opreme, projekta pretovarne stanice i sufinanciranje izgradnje CGO Biljane Donje. Rashodi glave 05 urbanizam, prostorno planiranje povećani su 164% u odnosu na rebalansirani proračun za 2017. radi legalizacije zgrada u vlasništvu grada gdje se planira legalizirati zgrada u Budačkoj 55, a sredstva za izradu i izmjenu planova su na razini prethodne godine. Sastavni dio proračuna je plan razvojnih programa, to je projekcija investicija, kapitalnih donacija i pomoći za razdoblje od 2018. do 2020. godine. Prijedlog proračuna za 2018. i projekcija za 2019. i 2020. godinu i to je proračunski okvir u kom su planirani proračunski prihodi i rashodi za trogodišnje razdoblje. Prihodi proračuna za 2019. planirali smo sa povećanjem 0,5% u odnosu na 2018. a za 2020. su manji za 0,9% u odnosu na 2019. dok su rashodi i izdaci planirani sa smanjenjem od 0,9% zbog završetka otplate kredita 2019. i završetka projekata u komunalnom odjelu. Razlike između prihoda i rashoda po godinama su već spomenuta sredstva za sukcesivno pokriće deficita iz prethodnih godina. Odlukom o izvršavanju proračuna grada Gospića za 2018. godinu utvrđene su opće odredbe, sadržaj proračuna, njegovo izvršavanje, upravljanje financijskom i nefinancijskom imovinom, prava i obveze proračunskih i ostalih korisnika, proračunskih sredstava te zaduživanje i davanje jamstva. Znači u odluci o izvršavanju proračuna stvarna naplata proračunskih prihoda nije ograničena procjenom prihoda u proračunu, a iznosi rashoda i izdataka utvrđeni u proračunu smatraju se maksimalnim svotama, tako da stvarni rashodi i izdaci grada za 2018. ne smiju prema ovome proračunu biti veći od 74.124.355 kuna. Tekuće otplate glavnica duga iskazane su u računima zaduživanja, odnosno financiranja proračuna za 2018. godinu u svoti od 899.500 kuna, te pripadajuće kamate i oni imaju prednost u izvršavanju proračuna pred ostalim rashodima. U odluci su također predviđena sredstva proračunske zalihe u iznosu od 305.000 kuna, a o korištenju sredstava proračunske zalihe odlučuje gradonačelnik u skladu sa člankom 56 Zakona o proračunu. Gradonačelnik samostalno odlučuje o stjecanju i otuđenju pokretnina i nekretnina u vlasništvu grada čija pojedinačna vrijednost ne prelazi 0,5% iznosa prihoda bez primitaka ostvareni u godini koja prethodi godini u kojoj se odlučuje o stjecanju ili otuđivanju, a najviše do 326.904 kune. O stjecanju i otuđivanju imovine
čiji pojedinačni iznos prelazi taj iznos, znači odlučuje gradsko vijeće. Grad Gospić se može i zaduživati uzimanjem kredita, zajmova i izdavanjem vrijednosnih papira, a utvrđuje se da je grad Gospić na dan donošenja ove odluke zadužen kod dvije poslovne banke u iznosu od 4.691.159 kuna. Evo, toliko od mene. Hvala lijepo, otvaram raspravu. Ko se javlja sve? Ok, hvala lijepo, gospodin Krmpotić. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, gospodine gradonačelniče, zamjenici, kolegice i kolege. Nemam protekciju, ali je red kod rasprave da se najprije dopusti klubovima, pa onda pojedinačna rasprava, ako me pamćenje dobro služi. Hvala lijepo i gospođi, evo Borovac, s njom smo bili spomenuli u kontekstu natječaja za radno mjesto pročelnika. Ovo će, vjerujem, buduća pročelnica imati u malom prstu, ako je toliko bolja od gospođe Borovac bila na testiranju. Proračun je zbir jednih brojki, prihoda i rashoda, također je glavni politički dokument, on je jedna smjernica kuda jedna vlast ide za jednu tekuću, odnosno jednu fiskalnu godinu. Također on treba oslikavati i sve programe i svoje obećanja koja je određena opcija, stranka, partija, grupacija, lista predočila građanima i za koju su im ti građani isti dali povjerenje. Mi smo ovdje zamolili predsjednika na početku sjednice da napravimo pauzu i da porazgovaramo sa gospodinom gradonačelnikom upravo o ovome o čemu ja sada govorim u svezi proračuna. Gradonačelnik se nije složio, on je rekao da je uputio proračun. Mi smo imali svoj drugi stav. Rekli smo da je trebalo daleko prije napraviti rebalans ako želi ostvariti svoj program, a također možda i proračun. On je jedan nacrt upućen prije mjesec dana, ali po zakonu o proračunu treba do 15. studenog. I ovdje, kad govorimo o samom proračunu, rekla je gospođa Borovac. Međutim, usporedimo ono što je gradonačelnik i njegova lista obećala biračima, odnosno građanima ovog grada i usporedimo ovaj proračun koji imamo pred sobom. To je vatra i voda, to je nebo i zemlja. Ovdje nema ni R od razvoja, ovdje nema ni G od gospodarstva. Ovdje nema ni jednog radnog mjesta u proizvodnji. Ovdje ima eventualno uhljebljivanja. Evo, kao što vidimo u ovoj gradskoj upravi ovih nekoliko mjeseci, a također i u trgovačkom društvu, poglavito u komunalcu, zaposlilo se više ljudi nego u naše 4 godine. Znači, to su ta radna mjesta koje će plaćati porezni obveznici. Napominjem da za komunalac ne treba ni javnog natječaja, pa je onda lakše ugurati svoje ljude. Što se tiče uhljebljivanja, rekao sam, kome je netko u HDZ-u, pa makar u 4. koljenu, to je valjda vezano po stupnju krvnog srodstva kao kod ženidbe, taj je isključen i taj je onemogućen sudjelovati u bilo kakvom upravnom vijeću, ne daj Bože biti ravnatelj. I čini se sve kako bi se radile podjele, a za te podjele optužilo bivšu vlast, jer mi od svog jala i svoje ljubomore ne znamo što bi drugo, nego bi podmetali klipove gradonačelniku i novoj vlasti. Toliko ne volimo svoj grad, valjda da nam je mržnja zauzela srca, pa evo koristit ćemo i naše bivše veze
sa ministarstvima, pošto je HDZ na nacionalnoj razini vlasti, pa ćemo zvackati telefonom ili, ako je možda to još korisnije, uzeti auto, pa ćemo mi ministru ili pomoćniku ili državnom tajniku objasniti da on blokira Gospić. Međutim, situacija je upravo suprotna i vjerovali smo da će ova kohabitacija, bez obzira što je prvi put zaživjela za vrijeme ovog mandata, da neće biti bajna, ali ipak da će biti na korist građana. U ovom proračunu, znači koji je trebao biti razvojni, rast gospodarstva, poljoprivreda, turizam, nova radna mjesta, racionalizacija, smanjenje komunalne naknade, komunalnog doprinosa, poreza, nameta, stvaranje investicijske klime, ništa od toga. Sve što je napravljeno, to je naslijeđeno od nas, od Gospića Energane, od Jaskovca, od ceste Rakitovac. Znači, jedna apsolutna nula. Investicijska klima također nula. Što se tiče i takozvanih famoznih dugova koje se popeli preko dana na 20 milijuna kuna, vidimo i ovdje da je dug od 2,6 milijuna kuna, a i ovdje gospođa Borovac je možda malo krivo rekla, nije rast prihoda od 4 milijuna kuna, nego 8, jer je već 1. siječanj 2015. znala da će kroz takozvani phasing out on se sukcesivno smanjivati po 25%, pa je bilo 25, 50, 75, 50, 25, znalo se da 2018. neće biti prihoda od takozvanog kompenzacije, odnosno phasing outa, znači phasing out da izlaziš u nekim fazama, to bi bio neki engleski prijevod, nego ste dobili 8 milijuna kuna više koje, evo, biti u proračunu ne vidim u smislu ni R od razvoja. Što se tiče naših projekata, kažem, nešto ste nastavili što smo mi započeli poglavito u komunalnom dijelu, a što se tiče onoga što je valjalo, to ste izbacili. Čak se nismo držali ni dogovora onoga kojega smo napravili za rebalans. Tako spomenut ću samo ilustracije radi par slučajeva. Pripreme za maturante nema ih. Ja razumijem da je neko blizak sa nekim profesorom i ovo je podcjenjivanje i profesora iz naših škola i vjerujem da je većina roditelja pozdravila te pripreme koje se održavaju u Pučkom učilištu i da su koristile našim učenicima prilikom upisa na studije. Nema stipendija za učenike u onoj cifri koje smo se dogovorili, ona je u biti prepolovljena. Nema božićnica za umirovljenike. Broj stanovnika, ono što je neko rekao u raspravi, rapidno opada. Opada je broj, naravno, broj zaposlenih. Znači, veliko je smanjenje. Dobili ste sada veći udio, znači dobili smo svi, ali vi koji raspolažete kao izvršna vlast, međutim, broj obveznika se smanjuje. Ne znam, ako mislite otvarati radna mjesta i privlačiti investicije, zašto to niste topničkom vatrom pripremili? Zašto niste smanjili davanja, zašto niste konkurent? Evo, pogledajte, na primjer, grad Daruvar ili neke druge gradove koji su poduzeli niz mjera kako bi doveli ljude koji imaju novac i kako bi zadržali svoje stanovnike. Volim govoriti hrvatskim jezikom, mada nisam profesor hrvatskog, ali ponekad se omakne i koji turcizam, ovdje će ga upotrijebiti namjerno. I jedna društvena klima nije dobra i ta famozna podjela u ljudima nije dobra i zato se optužuje politika, pa vjerojatno je to točno, ali sa naše strane ne. Rekao sam vam da nema podjele, onda bi neće nitko dobiti jackpot, neće niko skakutati od sreće, ali ne bi bilo loše da i ova većina koja je u vijeću, jer to isto narod izabrao, kao vas, kao prošli put mene. Znate, razlike su male. Znači, manja je između vas i mene sada nego prošli put. U vijeću isto tako, to je tu negdje. Znači, očigledno je da je narod u biti politički podijeljen, a produbljivanje radite vi. Zašto u upravnom vijeću nema nikoga ko je blizak HDZ-u? Zašto? A ima većinu. Znači, 50% građana, znači, njihovo mišljenje, njihova volja ne vrijedi.
što se tiče same uprave i ova vaša kadrovska pojačanja ne ulijevaju povjerenje. Moramo napomenuti sljedeće, jer je to točno. Nemam protiv nikoga osobno ništa. Imam i prijatelja iz drugih političkih stranaka i opcija i toga se ne sramim, niti mi ko to brani, niti mi ko to može braniti. To su neka prijateljstva iz nekih bivših godina koja dugo traju, koja su van politike. Međutim, ovdje treba spomenuti da je vaša nova pročelnica bila kandidatkinja jedne druge stranke za zamjenicu gradonačelnika. Treba spomenuti da i SDP gospićki i vijećnica SDP-a je u biti s vama u savezu. Treba jasno i glasno reći ljudima. Ja nemam ništa protiv toga da gajite dobre veze i da plasirate tezu da vi okupljate ljude. Sve je u redu. Ali možemo s druge strane reći da je to politička prostitucija i politička trgovina. Jer neko kad bira, onda bira nešto. Ako jednom kup brašno, ne mogu onda kupiti šećer, pa danas kući šećer. A to je isto bijelo, nek prođe ko brašno. Nemaju ove podjele, broj stanovnika se smanjuje, postajemo jedan umjesto centra županije i centra jedne regije. Mladi ljudi odlaze, ja znam da ćete vi reći da je kriva politika od 27 godina, kriv je prošli gradonačelnik. Ovo postaje jedan vilajet, jedna kasaba i izgubili smo onaj gradski duh. Mislim da grad nije najodgovorniji, postoje i druge institucije, neke su pod vašom ingerencijom, a jedan od vrlo važnih faktora koji utječe na opću atmosferu. Ljudi bježe iz grada, mladi, ne samo da nemaju prostora za egzistenciju, nego nemaju prostora ni za život dostojan čovjeka, uključujući i društveni. Pa evo i ovaj nesretni, Bože mi prosti što griješim, ja sam vjernik, advent se ispolitizirao i na kraju je kriva nacionalna televizija koja isto valjda ima neke urotnike i uvijek imamo neke konspirativne teorije, pa je namjerno poslala neke novinare kako bi grad Gospić ocrnula i prikazala u nekom lošem svijetu. Nije kriva Nova TV, krivi smo mi. Odnosno, krivi ste vi. Evo. Ima ona poslovica zaustavite Reuters. Sad ga više zaustaviti se ne može. Osobito u današnje vrijeme. Ja sam i razgovarali smo naravno sa gospodinom gradonačelnikom prije usvojenja dnevnog reda. Ja sam rekao svoje mišljenje i znači ako idemo engleski upside down sa proračunom, u biti ovo je jedan vrlo loše birokratski napisan proračun koji evo omogućava neko preživljavanje. Ovdje nema ni R od razvoja, a osobito nema ni O od vaših obećanja da ćete vi ovaj grad pokrenuti, da će on doseći 20.000 stanovnika i da ćemo svi biti happy i da ćete vi uvesti racionalizacije i da će biti manja davanja. Bojim se da polako tonemo. Toliko je loš da mi nemamo ni amandmana, pa smo se htjeli dogovoriti da vi barem taj proračun dotjerate u tom smislu da mi amandmanima mislimo onda to još doraditi kao klub vijećnika. Nije nam želja ni vlast, ni izbori, ni prekidi, ni blokade, to sam rekao 5 puta i ponavljam. Ali jednostavno ne možemo podržati ono što ne valja, a i dužni smo ime onih koji su nas izabrali reći svoj stav. Ja sam opet, ponavljam gospodine gradonačelniče, rekao svoj stav koji nije uopće bitan ovdje. O vama ja mislim da vi niste čovjek koji je došao sa lošom namjerom, ali u vašu sposobnost i sposobnost vaših suradnika ne da sumnjam, nego sam uvjeren da od Gospića kojeg ste vi najavljivali neće ostati ni G. Hvala vam lijepo, gospodine predsjedniče. Hvala lijepo. Ko se još javio za raspravu? Jadranka Pejnović. Jadranka je prije. Dobar dan svima. Ovako.
Pa ne znam uopće kako da krene. Mislim, nakon što smo i mi i vi već nekoliko puta rekli što su glavni problemi našeg grada, znači od mladih, od odlaska mladih, od gospodarskog razvoja, mi na kraju dobijemo na stol proračun u kojem ništa od toga nema. I sad se od nas očekuje, naravno, da mi dignemo ruku za to, da to usvojimo i da to, eto, sve tako prođe u miru i blagostanju. Pokušat ću se ne ponavljati što je rekao gospodin Krmpotić, ali onaj dio na koji sam ja htjela skrenuti pažnju, a to su upravo mladi. Dakle, stipendije. Dakle, pripreme za državnu maturu. Državna matura, evo tu nam je i predsjednica Savjeta mladih, Irena Milinković, i mi smo imali sastanak, ja sam prihvatila i poziv od predsjednika i od mladih i bila i zamjenica na sastanku. Žao mi je što niste ostali duže, evo, zato što tamo smo se stvarno javilo pitanja mladih i jedan apel koji vjerujem Irena da će izaći javno, a to su upravo pripreme za državnu maturu. Dakle, ukinuti pripreme za državnu maturu koje su ne bile korisne svim maturantima, znači svima i onima koji nemaju mogućnost da im roditelji plate dodatne pripreme, mi jednostavno nismo stavili u proračun i isključili smo ih i o tome ne vodimo brigu. Dakle, govorimo o pripremama gdje su se maturanti pripremali za nižu i višu razinu koja je bila dostupna svima, besplatna. Nešto što apeliram i ja i vjerujem da ćemo i dobiti takav apel od mladih, dakle, nemojmo to raditi. To nisu dobre stvari, to nisu dobre poruke. Drugo, stipendije. Evo, rekao i Petar, rebalans kad smo imali prije 2-3 tjedna. Znači, tada smo se dogovorili, koliko stoji u zapisniku, 170.000 kuna koje smo cijelim peripetijama uspjeli vratiti nazad, dakle, za studente i dogovorimo se da će taj iznos ući u iznos stipendiranja u 2018. Vi stavite 70.000 kuna. Dakle, opet nešto što se nismo dogovorili, niti je takav bio konačan nekakav zaključak zadnjeg rebalansa. Prema tome, opravdanje je bilo nema pravilnika, opravdanje je bilo mnoga druga pitanja. Opravdanje je konačno, i danas sam čula nekoliko puta, uključite se, surađujte, kako ste rekli gradonačelniče da želite suradnju. Ja vjerujem da smo mi suradnju pokazali. Dakle, naš klub, osobno ja, sudjelovali smo i u izradi pravilnika o stipendiranju koje je nastao kao problem. Uključili smo se i u rad Savjeta mladih, uključit ćemo se u što god je potrebno, ali jednostavno ovakvu priču podržati nećemo. Hvala vam. Vlatka Devčić-Strvinović. Dobar dan, pozdrav svima. Ja ću se vratiti ponovno na ove toliko hvaljene božićnice umirovljenicima, koje moram priznati da nisam nigdje primijetila da je to negdje izneseno u javnosti, da je to prijedlog i odluka gradskog vijeća. U sve ovo što su naši kolege, moji kolege, znači iz kluba, već nabrojali, ja moram priznati da sam jako razočarana što u proračunu nema predviđenih božićnica za umirovljenike. Zanima me, bili se svi ostali složili da ovog puta opet izbacimo umirovljenike iz proračuna? Ja bih htjela naglasiti da su to ljudi koji cijeli život žive u ovom gradu, puno su dali ovom gradu, stali su i u obranu u Domovinskom ratu. I vi ste, gradonačelniče, rekli u aktualnom satu da vam je žao što nije izdvojeno i više novca za te božićnice. Pa zašto onda u proračunu za 2018. nema umirovljenika? Evo, to me zanima. Gospođa Adela Serdar-Pašalić. Evo, hvala lijepa gospodine predsjedniče. Još jednom vas sve pozdravljam.
U potpunosti se slažem sa svim onim što je rekao predsjednik našeg kluba, što su rekle moje kolegice. Dakle, ja sam kao osoba očekivala da će proračun grada Gospića za 2018. i buduća projekcija biti donesena u jednom razvojnom smislu, u jednom prosperitetnom smislu, no razvidno viđenom to definitivno ovaj ovdje snop papira koje smo dobili na vijećničke klupe ne pokazuje niti potvrđuje ono što smo imali prilike slušati u prethodnim kampanjama. Sad ovako, podupirem dakako i stipendije, podupirem dakako i državnu maturu, umirovljenike. Ono što je meni posebno zapelo za oko jest cijena dječjeg vrtića. Dakle, uopće nije sporno govoriti o tome podupiremo li ili ne smanjenje cijene dječjeg vrtića, no međutim, sada kad smo ovdje dobili odluku, dakle, odluku o sudjelovanju korisnika usluga dječjeg vrtića u propisanim programima, vidljivo je sljedeće, odnosno mene sad zanima nekoliko stvari. Koliko je roditelja obuhvaćeno ovom odlukom, za koliko roditelja poskupljuje dječji vrtić i nadalje u prvoj i drugoj kategoriji, a to su kategorije koje se odnose na 10-satni i 5-satni program, cijena je ostala ista u iznosu od 200, odnosno 300 kuna. Pitam se sad ne bi li ta cijena trebala biti smanjena i nekako vlastitom računicom sam došla do toga zapravo da je cijena vrtića postala veća nego do sada i pitam se zašto je to tako. Hvala lijepo. Gospođo zamjenice, izvolite. Zahvaljujem se predsjedniku Gradskog vijeća. Zapravo imam tu par odgovora dati. Ja bi započela za vrtićem. Gospođa je tražila brojke, pa bi joj ja sad predočila brojke. Znači, trenutno ima 275 djece u vrtiću Pahuljica u Gospiću, te naravno u područnome u Ličkom Osijeku. Za 222 djece će biti manja cijena, to je za 81% djece. Tako je, 81%. 9%, odnosno 28 roditelja će imati povećanje cijene, dok za 10%, to jest za 25, cijena ostaje ista. Zašto smo zapravo išli sa ovom odlukom? Znači, ovo će biti plaćanje vrtića po dohodovnom cenzusu. U suradnji sa računovodstvom vrtića te sa našim računovodstvom rađene su detaljne ekonomske analize, te se znači uvidjelo da sa ovim se osigurava za sve naše one socijalno ugrožene građane, odnosno za sve roditelji sa manjom plaćom, održivost, a za gradski proračun također održivost. Znači, rađene su detaljne analize koliko će to zapravo koštati grad Gospić, s tim da ja moram, što ste ja mislim zaboravili tu ili ste možda to predvidjeli, što se uvodi jedna novina, a to je za drugo dijete cijena će biti 50% manja. To do sada nije bilo. Znači, za sve roditelje koji imaju većinom ne jedno dijete u vrtiću, nego 2, 3 ili 4 djece, donosi se znači još dodatno olakšanje u novčanom opterećenju i to za drugo dijete cijena vrtića će biti 50% manja, za treće dijete 50% manja, dok će za 4. dijete biti besplatna. A iznenadili biste se evo da u našem vrtiću u Gospiću ima obitelji sa 4 djece u vrtiću. Jest da u manjini, ali ih ima. Sad zamislite koliko je to zapravo za njih olakšanje, a do sada su za sve, znači za 4. dijete je do sad bilo 50%, a za sve ove ostale bilo je po 600 kuna. I sada mi recite, ako roditelji, a ja sam jako sretna što u našem gradu Gospiću ima i takvih roditelja čija je plaća 20.000 kuna. Znači, mi smo se bavili detaljnom analizom, dobili smo u suradnji sa vrtićem platne liste, dobili smo znači plaće od svih roditelja, od majke i od oca. Dobili smo broj članova kućanstva, te izvršili detaljnu analizu kako bi znači ova cijena, kako bi se održala, kako bi se opstala i kako bi je i grad u svom proračunu mogao podnijeti. Meni je drago što evo postoji roditelja sa tako visokom plaćom od 20, a čak i više. Ja mislim da njima znači neće biti problem, ne bi trebao biti problem od 700 kuna po djetetu, s obzirom na to
da se sjetimo, ako imaju drugo dijete u vrtiću, da je za to drugo dijete 50% i što je znači to zapravo, gospođo, i dalje manje nego što je do sada bilo. To je sad stvarno jednostavna računica. 700 plus 350 je 1000 kuna. 600 plus 600 što su do sad plaćali je 1200 kuna. To je jednostavna računica. A ipak trebali bi misliti i na one roditelje, znači čije plaće dolaze, koji rade u Plodinama, u Konzumu, da za njih nisu u istoj poziciji plaćati za svoje dijete kao oni koji su ili direktori nekih ustanova ili koji imaju plaću, evo što sam ja vidjela, od 20, a i više tisuća kuna. Na to smo mislili, ja mislim da smo stvarno obuhvatili sve skupine roditelja u gradu Gospiću i te smo mislili na sve platežne moći. Druga stvar, ako sad može, znači, a to su pripreme za maturu. Nije rečeno, gospođo Anela i gospođo Jadranka, da neće biti priprema za maturu, samo što će te pripreme za maturu biti komercijalne, odnosno plaćat će se. Pa trebali bi malo i vi raspitati se i možda provjeriti sa roditeljima i sa djecom koliko su oni bili zadovoljni sa tim pripremama. Ako su oni bili zadovoljni, ja mislim da im neće biti teško onda izdvojiti, umjesto slati svoju djecu na pripreme u Zagreb, u Rijeku ili u Zadar, što su i do sada radili. Sad više ne sjećam se drugih. Stipendije. A rekli ste, znači, koliko se ja sjećam, a sjećam se, sjednica o rebalansu je bila prekinuta, te je zatim nastavljena i tek na toj sjednici, znači, došli ste sa idejom da povećate stipendije za učenike na 170, pa da bi to onda makli i evo što je gradonačelnik pozdravio, ja svakako pozdravljam, uveli, predložili božićnice za umirovljenike, što smo mi ih naravno i podržali, ali vi ste ovaj proračun dobili 8. Znači prije tog prekida, prije tih ideja, znači da želite povećanje stipendija za studente, prije tih ideja da želite božićnice. I gospođo, vama je znači rečeno, mi želimo surađivati s vama, vi recite, mi ćemo to u proračunu, znači dajte ideju, sjednimo, to do sada niste napravili, niste izašli sa nikakvim iznosima, sa nikakvim idejama, dostavili nam ih niste. Mi vas pozivamo da to napravite i mi ćemo ih rado uvrstiti u proračun. Hvala. Ispravak, da. Znači, kažete da niste dobili napismeno. Imate u zapisniku. Dakle, u zapisniku jednoglasno usvojeno, to vam je bila točka, znači jednoglasno svi vijećnici podržali tu točku gdje se 170.000 kuna prebacuje u 2018. za stipendije. Ja ne znam, strana 12 zapisnika, pogledajte zadnji dio, poprilično napismeno i poprilično jasno. Znači 170.000 kuna, molimo vas stipendije u 2018. Jednoglasno usvojeno. Drugo što ste rekli vezano da roditelji nisu bili zadovoljni. Ja vam imam poruku od Savjeta mladih, da oni to hoće. Znači, mladi hoće pripreme za državnu maturu. Ali besplatno, gospođo, nemaju svi, ne mogu se svi priuštiti komercijalno. Prema tome, ako je nešto bilo dobro, ne vidim zašto od toga odustajemo. Stvarno ne vidim zašto. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, gospodo vijećnici. Pa ima nekih nelogičnosti. Osobno sam rekao da sam za sve jednu suradnju koja se nudi i da ću je prihvatiti. Prije nekih sat i pol vremena sam rekao da nije proračun sveta krava i da je moguće svaku stavku koja je doista dozvoljena zakonski promijeniti. I to ćemo sigurno učiniti u svakom trenutku. Međutim, nažalost, mi nismo dobili nikakve amandmane. Mi smo 8. prosinca, ako se ne varam, predali jednostavno temelj proračuna, a ne gotov proračun, da se doradi. Nije dorađen. Znači, na nama nije ležalo i to mora cjelokupna gospićka javnost znati. Mi želimo, mi hoćemo suradnju, mi nudimo suradnju
i da kako, ako je negdje nešto izostavljeno ili umanjeno ili uvećano, da kako u tim granicama koje propisuje zakon ili pozitivni zakon Republike Hrvatske ćemo se sigurno i pokrenuti. Ništa nije onako kao što je rečeno ovdje prije par minuta. Osim toga moram spomenuti još nakratko razvojni proračun. Dugove koje smo mi naslijedili, draga gospodo, dugove koje smo naslijedili, mi smo ih sanirali za više od 5 milijuna kuna i nadam se da će u prvom rebalansu 2018. godine sigurno biti 2 do 3 milijuna kuna dodatnih sredstava za razvoj gospodarstva u gradu Gospiću. Sad u ovom trenutku imamo nekoliko projekata koji su u pregovoru, ali nažalost to nisu projekti koji su gotovi, nego su pregovori. To su projekti koji su isključivo proizvodni, a ne potrošački. Hvala lijepo. Sljedeći je gospodin Bronzović. Ja vas sve skupa još jedanput pozdravljam. Slažem se u potpunosti sa kolegom Jetnicima što su do sada iznijeli. Teško je sad govoriti, mislim da sam zadnji ako se ne varam, jer je manje više sve rečeno. Ono što svi ovdje prepoznajemo to su slogani koje se sjećamo: gospodarstvo, poduzetništvo, ruralni razvoj, turizam, zapošljavanje, nova radna mjesta. Na tome ste dobili izbore, na tome su se gajile nade ljudi koji su nam dali glas. Međutim, u proračunu koji vidimo ispred sebe niti projekata, niti sredstava, niti programa. Nisam se mislio javiti sad na raspravu. Kažem još jedanput, kolege su sve rekle, međutim potakla me jedna vaša rečenica koju ste, mislim, baš meni danas tu uputili. A to je bilo, ako se ne varam, ovako: mi imamo projekte, ali ih držimo u tajnosti. Meni je jako žao za to. Ja mislim da mi ovdje stvarno nismo neprijatelji, da mi ovdje svi želimo dobro gradu Gospiću i građanima grada Gospića. I žalosno je da se projekti koji bi bili hvale vrijedni, kako vi kažete, drže u tajnosti. Ja mislim da niko lud ne bi dobar projekt koji može donijeti dobro gradu Gospiću ne podržao, odnosno ne digao ruku za njega. Imate vaša rečenica: naselit ću 20.000 ljudi u grad Gospić. Mislim da ste tu pogodili samo u brojici, samo nećete ih naseliti, vjerojatno ćete ih raseliti, ako ovako nastavi. Pa čak i jedan portal koji vas simpatizira kaže: mnogi odlaze trbuhom za kruhom, tražite sreću nekim drugim krajevima, nekom drugom svijetu. Pa evo, ja vas molio, otkrijte projekte, ajmo raditi zajedno, ajmo raditi dobro na dobrobit grada, na dobrobit građana. I još jednom ponavljam, mi ovdje nismo neprijatelji. Hvala. Kad bi doista takva suradnja bila, ja bi bio presretan. Danas bi odavde otišao prema novoj godini sa rukama u zraku i rekao: bravo, sretan sam. Međutim, moj zamjenik je počeo 1. srpnja ove godine raditi jedan vrstan projekt od nekih 120 milijuna kuna, a to je širokopojasna mreža, gdje smo organizirali gotovo cjelokupnu županiju i ljudi su se počeli polako priključivati nama, to je gradu Gospiću, kao nositelju jednog projekta. Što se nakon mjesec i pol dana dogodilo? Županija se organizirala i ide srušiti taj projekt koji neće raditi i neće biti nositelj grad Gospić, nego će biti nositelj županija, a ona će dati taj projekt kasnije, gospodine Bronzović, poslušajte pa ćete i vi znati, ona će dati taj projekt na upravljanje
nekome drugom, da li VIP-u, da li T-Mobile-u ili nekome trećem, to je tako i sporedno, jer ti neće na prostoru Gospića zaposliti ni jednu jedinu osobu. Mi smo planirali zaposliti na prostoru Gospića 10-ak vrsnih inženjera sa širokom pojasnom mrežom, 2 do 3 inženjera u Gospiću, 2 do 3 inženjera u Senju, isto tako 2 do 3 inženjera u Korenici i na jednom smo se morali početi boriti za uopće preživljavanje toga projekta, s tim da smo sklopili ugovor i taj će projekt ići uskoro na fondove gdje je 99,9% sigurno da će proći, pošto imamo više od 80% poslovnih korisnika na razini županije i cirka oko 60% domaćinstava na razini županije. Prema tome, mi moramo skrivati projekte. Dogodilo nam se da je grad Gospić nositelj spomen obilježja na Ljubovu. Na jednom dolazi županija i to hoće preuzeti na sebe. Zbog čega? Ja ne znam zbog čega. Samo zato da bi oni sakupljali financijska sredstva, a sami nisu platili. Grad Gospić je čak i više nego što mu je obaveza uplatio i uplatit će dakako i ostatak, bude li trebalo, ali na jednom se to stavlja pod ingerenciju županiji. Pa ne možemo otvoriti sve projekte da nam se uništavaju. Nećemo ih otvarati. Imamo razvojnih projekata sigurno za 6 do 7 miliona kuna, a vi ste me malo prije rekli o iseljavanju, raseljavanju. Pa to vam je posljedica javašluka koji je bio ovdje u ovoj županiji, u ovome gradu. Posljedica javašluka. Pitajmo evo moga prethodnika koliko je on otvorio radnih mjesta u proizvodnji. Gradonačelnik Karlo Starčević kakav je da je, ima 22 radna mjesta gdje nije dobio poticaj ni jedne lipe za proizvodnju. A meni će biti drago ako svako od nas još otvori jedno radno mjesto u proizvodnji, onda ćemo krenuti prema 20.000 stanovnika grada Gospića. Ja ovdje ne mogu govoriti o županiji i nisam županijski vijećnik. Jednog dana, ako Bog da, ako budem, pa ćemo govoriti o tome. Ja sam ovdje govorio o gradskom vijeću u odnosu vas i gradskog vijeća i mislim stvarno da nema potrebe za tajnosti, skrivanjem projekata, ali ako vi kažete da imate i da morate skrivati projekte od nas, na osnovu čega, da mi onda dignemo ruku za vaš proračun. Evo, ja stvarno ne znam. Da ima 5, 6, 10 dobrih projekata, ja mislim da je bilo nekorektno prema građanima grada Gospića da mi sad ovdje ruku ne dignemo. Nema ih, evo ja još jedanput pitam zašto da ruku dignemo. A komentirati prošle vlasti Kostur iz Ormara ovaj put neću. Hvala. Gospodine Krmpotić, izvoli. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Ja bih evo iskoristio isto priliku za ispravak netočnog navoda, a i uputio evo naš konačni stav u svezi današnje sjednice. Proizvoda, odnosno radna mjesta u proizvodnji, pa upravo to će biti glavni parametar na temelju kojega ćemo cijeniti vaš rad. A kažem vam, već se 6 mjeseci gradonačelnik, mogu ste. A ja mislim da smo mi u prvih 6 mjeseci već napravili par projekata. Prva je bila izlika, ne znam, dugovi i novci nema, a sad je ova konspirativna enigma, blokada, podmetanje klipova. Nisam glasnogovornik župana Milinovića, koliko ga ja poznajem, vjerujem da čovjek toliko voli svoj grad i županiju da nije takav nečovjek da bi blokirao gradsku upravu, pa taman da je na vlasti, ne znam, bilo tko. A isto druga vaša teza koju ste rekli prošli put, da smo mi gomila maloumnih tu ljudi kojima upravlja župan Milinović, pa on, ne znam, na daljinski nama
to određuje, pa mi tako glasujemo, to nije točno. Također, što se tiče proračuna, vaša je obaveza bila do 15. studenog i ne možete prebaciti lopticu k nama da smo mi trebali odraditi proračun, pa da javnost treba znati. Vi morate izraditi proračun i vi ste svoj dio tehnički napravili, ali nažalost na taj način koji je nama apsolutno neprihvatljiv. Što se tiče našeg konačnog stava, gospodine predsjedniče, vi kao predsjednik gradskog vijeća sazivate sjednice. Ja sam mislio da zadnji put će ono biti, odnosno predzadnji, da će biti izuzetak, evo postaje pravilo. Mi ispod kluba predlažemo da prekinete ovu sjednicu i odredite novi datum do 31. prosinca u suradnji, evo možete slobodno sa gospodinom gradonačelnikom kako njemu odgovara, mi ćemo se prilagoditi pa ćemo vidjeti da li ćemo mi moći naći zajednički jezik da se donese taj proračun na korist građana za 2018. godinu. Hvala vam. Niko se ne javlja. Ok, prihvaćam prijedlog za prekid sjednice. Ima li ko kakvih prijedloga kad ćemo nastaviti sjednicu? Dobro, samo da vidim da li... Dobro. Ok. Najprvo da utvrdimo koji je za prekid sjednice, ko je protiv, suzdržan. Hvala lijepo. Nastavak sjednice, da, i meni se sviđa 31. da znam gdje ću. Ali, obzirom da je to baš zadnji dan, ja bih ipak dan prije. Ko zna što može da imamo jedan dan još. Mislim da je razumno, pa bi evo odredio 30. Dobro, nema veze što je nedjelja. Ali zadnji dan je za spas. Šalim se, ipak jedan dan želim ostaviti da se pripremite za doček nove godine, pa može u subotu, ajmo u ne znam,